strategije. Mi smo za invalide puno napravili, od arhitektonskih barijera koje se svake godine rade do eto i kupnje tog, dakle, kombija koji smo zajedno sa Hrvatskim crvenim križom financirali, ali uglavnom grad Velika Gorica u većem dijelu snosi troškove. To je kombi vozilo koje će omogućiti našim invalidima da se slobodno kreću i da obavljaju svoje životne potrebe i u gradu Velikoj Gorici, okolici, u susjednom gradu Zagrebu ili svugdje u Hrvatskoj. Dakle, do sada smo mi iz ureda gradonačelnika ili sam ja slao svoj službeni auto da ih vozi negdje ili smo pisali narudžbenice Zetu pa je Zet slao svoje vozilo i onda smo mi to, dakle, plaćali. Izračunali smo da nam je bolje da imamo jedno takvo vozilo koje će biti multifunkcionalno i koje će nam moći poslužiti i za druge potrebe i tako je, dakle, to vozilo, eto, sada ga već slobodno, mislim, već je u prometu i naši sugrađani ga mogu vidjeti na ulicama grada Velike Gorice u suradnji, dakle, sa Hrvatskim crvenim križom. Samo da kažem za invalide da smo i pokrenuli dan invalida u Velikoj Gorici, da smo napravili sportsku dvoranu, jednu manju za invalide gdje oni mogu vježbati i trenirati, da smo na javnim društvenim prostorima postavili linije vodilice za slijepe invalide, da pomažemo našim invalidima koliko možemo i da na kraju krajeva eto, družimo se s njima i ne damo da oni osjete da su manje vrijedni, nikako nisu manje vrijedni, su možda i više vrijedni od svih nas i da nas upozore da tako i odgajamo svoju djecu i da je to grad koji svakoga prigrli i da je svakome lijepo živjeti je u tom gradu. Ko ne misli na invalide i ne želi njima dobro, ne želi nikome, pa ni sebi dobro. S obzirom da u obitelji imam invalide, znam kako je teško njima i nije ni malo lako ni savladavati najjednostavnije prepreke koje mi ne primijetimo. Pitao bih vas još, onako pred kraju svoje emisije, imat ćemo jedan prilog o gospodarstvu vašeg kraja. Bio je sajam gospodarstva. Da li ste bili na njemu? Kako je bilo? Vaši dojmovi? Onako, što bi vi mogli reći o tome? Da, bio je proljetni sajam. Sajam gdje smo mi ove godine pokušali nešto drugo ispričati nego što je bilo prošle godine i gdje ćemo i narednih godina, dakle, napraviti jedan novi sadržaj. Nažalost, bilo je loše vrijeme, zbog toga je bila manja posjećenost. To je bio ovaj vikend koji je bio izrazito hladan, ali bio sam naravno na sajmu. Ove godine smo dali jedan novi doprinos tome što smo angažirali naše inovatore. Grad Velika Gorica je grad inovatora. Koji imaju i neki od njih, dakle, imaju certifikat izvorno hrvatsko, ali smo htjeli pokazati da naš velikogorički čovjek je čovjek koji traži bolje, koji traži ljepše, koji traži i stvara neke nove vrijednosti koje treba pokazati. Zato smo naglasak stavili, dakle, na inovatore. I proljetni sajam je održan takav kakav je. Produžili smo ga nekoliko dana obzirom da je bilo loše vrijeme i kroz tjedan. Mislim da su sugrađani, dakle, i vidjeli i oni koji su ga posjetili uvidjeli su, dakle, da je to jedna nova kvaliteta. Inače, Velika Gorica je oduvijek bio sajmeni grad. Grad obrtnika, grad sajmovanja i oduvijek, dakle, i prije od svog postanka. I mislim da tu tradiciju treba razvijati. Da ćemo u budućnosti omogućiti da to sajmovanje omogućimo i drugima. Dakle, u jednoj određenoj, nećemo nikada biti megalomani, ali u jednoj određenoj mjeri da omogućimo da pokažemo i mi svoje proizvode koje imamo, ali i onda, dakle, i drugo. Evo, na kraju smo emisije, ostaje nam još najaviti iz turističke zajednice podatke. U Samoboru će biti jazz festival od 26. do 30. pa imamo recitale suvremenog kajkavštva Dragutina Domjanovića u Zelini. Imat ćemo Dan grada Svete nedjelje. I imat ćemo izlet u Samobor i Žumberak. To sve mogu pogledati na stranicama turističke zajednice. Kod nas dođete jesti jagode. Mi imamo dane jagoda. Probao sam, super su. To su naše jagode. Evo, ja vas se zahvaljujem što ste bili moj gost. Dođite nam uskoro opet sa još nekim boljim rezultatima da obradujemo vaše drage građane. Ja molim sve da ostanu pri malim ekranima, da pogledaju prilog iz Gorice sa sajma gospodarstva. Zahvaljujem vam se svima. Tvornica madraca Marion nudi vam po nevjerojatnim cijenama madrace od prirodnog lateksa te vrhunske podnice. Iskoristite nevjerojatnu ponudu i nazovite već danas na broj telefona 052 622 549. Marion, rješenja za dobar san.
government is fighting for a principle, too. Somebody in the CIA messed up. The story's been published, the path has been chosen, and there's no way back. Do you know that? Look! Oprostite, nisam vam stio vrediti. Molim vas, čekajte! Wow, wow, wow! Pa ko nam je to? Malo pica svrbe nožice. Nova tarifa za sve 200. U iznos mjesečnog paketa uključene su sve usluge koje koristite. A uz to dobivate još čak 300 besplatnih minuta. Raspričajte se uz novi uređaj. Unatoč lošem vremenu prošlog je vikenda u Velikoj Gorici započeo 8. proljetni sajam. Tako Velikogoričani još tijekom ovoga tjedna mogu posjetiti izložbeno-prodajne štandove brojnih izlagača. Proljetni sajam, najveća velikogorička gospodarska manifestacija, i ove godine okupila brojne izlagače, obrtnike, poduzetnike, udruge osnovne i srednje škole koji su izložili najbolje od svoje ponude. Proljetni sajam postaje tradicionalna gospodarska manifestacija u našem gradu, na što smo kao i organizatori i gospodarstvenici vrlo ponosni. Sajam je svake godine sve uspješniji sa sve više izlagača i sadržaja. Glavni naglasak ovogodišnjeg sajma bio je na gospodarstvenicima, domaćim inovatorima i proizvođačima izvornih hrvatskih proizvoda. Jedan dio poduzetnika predstavio je svoje programe koji su ostvarili uspjehe ne samo na domaćem, već i na stranom tržištu. Ovdje ih se nekoliko predstavlja i to ne samo inovatore koji imaju neku ideju ili su dakle na začetku, nego koji su već dobili brojna hrvatska i europska i svjetska čak priznanja, i svakako že se želimo afirmirati i mi kroz njih, ali i oni kroz nas, dakle da smo jedno društvo, jedan grad koji ima inovativnost, ima sposobne ljude, ima ljude koji imaju veliki potencijal i osobno, ali i ukupno, tako da možemo promovirati grad Veliku Goricu u jedno gospodarsko središte. Neposredno prije otvaranja sajma održana je i prva preskonferencija posvećena goričkim inovatorima i proizvođačima s certifikatom Izvorno Hrvatsko. To su tvrtke Roto Kruna, Alfa, Lah, Emat, JK Nautika, inovatori Holi Aleši i Siniša Popović, te proizvođači izvornih suvenira Zlatarna Križek i Etno Radiona Čehulić. Imamo preko 60 izlagača na ovom sajmu. Inovatori su naravno vrhunac gospodarske ponude Velike Gorice i ova preskonferencija je to svakako trebala naglasiti. Ja kao prvo moram zahvaliti organizatoru sajma Udruženja obrtnika Velike Gorice koji je prepoznao da u Velikoj Gorici puno obrtnika i malih gospodarstvenika se bavi inovativnim, to jest inventivnim radom. I da već neki su došli do, ajmo reći, komercijalizacije svojih proizvoda. Upravo zbog izvrsnih rezultata naših poduzetnika grad će i dalje pratiti i podupirati njihov rad. Ono što grad Velika kao grad dakle može napraviti je za njih kroz udruženje obrtnika i kroz neke druge načine subvencioniranja ili potenciranja je da im pomogne. Dakle, da im pomogne da ih